pjesme koje sam ja nudio Zdravku Čoliću i Leu, mislim, svim našim najjačim popjevačima i ja sam to namjerno snimio da ljudi vide kakve pjesme odbijaju ti pjevači koji su sami sebi komponili. Da im je Bog dao toliki talenat, oni bi se zvali Milić Vukašinović, a ne tako kako se zovu. Ja sam onda to otpjevao, a bolje od njih. Normalno su to moje pjesme. A u stvari ja sad radim ono što radi Dino Melin. Ja pjevam svoje pjesme, ja sam sada kantaut. Izvini, bilo je nesvjesno, al ti mi samo kažeš.